kako komentirate istup šibenskih vatrogasaca iz Gradija Šibenik koji su kazali da nemaju dovoljno sredstava unatoč ulaganjima u vatrogastvo, da su pri izlasku na požar tri kamiona cisterne, da su im se tri pokvarile, da je jedno upalo retrovizor pa su išli dućan kuhovati i tako dalje. Kako komentirate takve navode ljudi da nemaju dovoljno opreme s čim raditi? Prvo, kad govorimo, a to ćete čuti od svih ljudi koji vode vatrogasni sustav, mislim da ono što je napravila naša vlada kad govorimo o opremanju vatrogasaca na razini Hrvatske, pa i naše ministarstvo kad govorimo o povlačenju europskih fondova za najsuvremenija vatrogasna vozila, za radiokomunikacijske uređaje, tu je naravno veliki angažman ministarstva turizma, to je bez presedana u odnosu na bilo koju vladu prije nas. Međutim, ponavljam da smo imali taj standard i dinamiku opremanja vatrogastva, vjerojatno bi i danas situacija bila ponešto bolja. Ja mislim da je ona dobra, međutim, taj posao nikad neće stati, ne smije stati, ne može stati, pogotovo kad uzmemo u obzir ono što ja sam ovdje drugo jutro nakon požara otvorio praktički temu koje moramo postati svjesni, a to je da se definitivno klima u Europi, u svijetu mijenja. Te klimatske promjene idu i brže nego što smo očekivali. Dakle, svake godine su temperature puno veće i ta sušna razdoblja su puno dužišnja središnjih državnih uredi. Međutim, zbog tradicije ono se zove i dalje Hrvatska vatrogasna zajednica. Drugim riječima, pitanjima vatrogastva i pogotovo pitanjima vatrogašenja požara u Hrvatskoj, danas se bave isključivo vatrogastvo. Politika tu nema nikakav upliv osim u osiguravanju materijalnih uvjeta, kao što vlada osigurava uvjete i za druge djelatnosti od policije, vojske, zdravstvenog sustava, a sam način i modaliteti upravljanja vatrogasnim sustavom su danas po prvi puta, čut ćete to najiskusnijih ljudi iz našeg vatrogasnog sustava, po prvi puta na više od 100 godina, što bi rekao kolega moj Kozljevac iz Istre, vatrogasci danas imaju i sukno i škare. I oni su ti koji i odlučuju o opremi, raspoređuju tu opremu. Mi kad smo nabavili preko europskih fondova najsuvremenija vatrogasna vozila, ostavili smo Hrvatskoj vatrogasnoj zajednici da ih raspoređuje po terenu. Isto je napravila i ministrica Vučković sa ovim manjim vatrogasnim vozilima. Dakle, sve skupa u zadnjih nekoliko godina oko 450 novih vozila. Takav rezultat ili tu količinu vatrogasne opreme u par godina ne možete usporediti ni izbliza sa bilo kojom vladom prije nas. A ponavljam, to je nešto sa čime ćemo morati se kontinuirano baviti. Klima nas iznenađuje i nemojmo zaboraviti da danas de facto postoje dva glavna hot spota gdje se ona najradikalnije osjeća, govorimo o toj promjeni, a to je s jedne strane Kalifornija i s druge strane Mediteran, dakle ovo gdje mi živimo. Prema tome moramo svi postati toga svjesni, moramo svi postati odgovorni da zapravo gašenje požara počinje od toga kako održavamo našu okućnicu. Ja znam da je standard ljetnije ima se bor iznad pored kuće kako bi se napravio plan, međutim, koliko čujem i od Santinija i od Kostanića i od Dukića, barem nekoliko kuća ovdje koje su izgorele, izgorele su upravo tih dvorova koji su se praktički naslanjali na njih, na krovove, na terase i tome slično. Znači moramo
jednostavno prihvatiti bolje prije nego kasnije da mora svako prije svega za sebe, a onda i zajednica i na razini općine, i na razini grada, i na razini županije, uz podršku vlade, vlade uvijek tu. Mi smo uvijek sa vatrogascima, i sa vojnicima, i sa policajcima, i uvijek razgovaramo, i razgovarat ćemo i sada, mislim već negdje za 10 dana, da vidimo prva iskustva ovoljetnih požara. Dakle, ove godine, odnosno na prošlu, imate 74% više opožarenog raslinja nego 2021. Skoro 50% više požara. To znači kudi tamo veći angažman koji je potreba, ali kao što vidite, još uvijek ta naša organizacija je takva da možemo primjerice jučer pomoći Sloveniji u gašenju požara kod Nove Gorice, kao što smo prošle godine kad je bilo ovdje jednostavnije, pomagali i Grčkoj i Turskoj. Danas BiH vidjet ćemo po zadnjim informacijama, ali uvijek je nezahvalno davate informacije jer ne znate što će biti u sljedećih nekoliko sati. Prema onome što u ovom trenutku ili prije pola sata što sam dobio informaciju, oni još uvijek mogu sa svojim snagama držati taj požar pod kontrolom. Ukoliko se raširi, mi smo bili spremni prije 2 dana otići na to područje Čitluka sa kanaderom, međutim ispostavilo se da nije nužno. Sve na tome pratimo sve, pogotovo BiH je požar u Hercegovini, vam je i požar u Dalmaciji, to je nerijetko isti požar kao i drugi. Sigurnosni izazovi ne vode baš računa o tome gdje su granični prijelazi.